Na održanoj redovnoj skupštini Zagorske Hrvatske narodne stranke na njeno čelo izabran je novi stari predsjednik, načelnik Kumrovca, Robert Šplajt. Šplajt je istaknuo kako mu je cilj ojačati HNS u Zagorju, pogotovo na krilima mladih snaga stranke. Mogu samo reći da je velika odgovornost pred menom, pred mojom ekipom, da HNS opet dignemo do onih visina kojih zaslužuje, a to je da bude najmanja treća opcija u Krapinsko-zagorskoj županiji, a sigurno isto tako i na državnoj razini, i da bude ona stabilna stranka centra koja okuplja, a ne razdvaja. Dobivamo opet na nekom novom zamahu sa jednom pomlađenom ekipom. Mislim da nas čekaju dobri rezultati u budućnosti i da ćemo imati što reći u politici Krapinsko-zagorske županije. Realizacija projekata koji su važni za svakog čovjeka, pogotovo malog čovjeka, kao i suradnja s drugim strankama za dobrobit svih stanovnika, glavno je obilježje HNS-a, istaknuli su Jasmin Krizmanić i Anđelko Ferek Jambrek. Zato je Hrvatska narodna stranka stranka koja ima dobru komunikaciju sa malim čovjekom i vrlo dobro zna što malom čovjeku treba. Pa nije bez veze i nije rečeno to samo tako da se veli. U pravilu najkvalitetniji gradonačelnici i načelnici upravo dolaze iz redova Hrvatske narodne stranke. Nastojat ćemo pomoći i županu i zamjenici i svim pročelnicima koliko će to htjeti, jer stvarno smatramo da evo ovi ljudi tu i Robi i Jasmin kao načelnik, pa i Predrag kao bivši ministar u konzultaciji, svi skupa da možemo za dobrobit naših ljudi puno toga odraditi. Saborski zastupnik HNS-a Predrag Štromar, koji je sudjelovao na skupštini, uvjeren je u dalji napredak i rast stranke usprkos tome što su ih često otpisivali. Sam siguran da će HNS ići samo naprijed sa većim i boljim rezultatima. Mi smo opstali, svi su rekli da nas više neće biti. Dobili smo opet saborskog zastupnika, a na lokalnim izborima smo pojačali taj rezultat. Znači, krivulja nam je pozitivna. A zašto nam je krivulja pozitivna? Radi ovih ljudi koji su danas bili na skupštini, koji podržavaju naš rad, ali ne samo da ga podržavaju, oni su dio nas, oni su aktivisti, oni su ti koji utvrđuju koji su problemi na terenu i zajednički rješavamo probleme građana. Na kraju istaknuto kako je HNS usmjeren da svojim radom omogući građanima što kvalitetni život u cijeloj zemlji.